Uslovi za održivanje pritvora rukovodiocima te firme nakon ukidanja ranijeg rješenja. Advokat osumnjičeni Hasim Crnalić kaže da se pritvorenici u pritvoru nalaze bez pravnog osnova. Iako je ranije rješenje ukinuto, ništa nije odlučeno o daljem statusu pritvorenika, te očekujem da će sud uskoro donijeti odluku da li je zahtjev tužilaštva opravdan. Direktor firme Kemal Karahmet, tehnički direktor Miralem Jahić i rukovodilac gradilišta Dženan Hadžem osumnjičeni su za teško krivično djelo protiv bezbjednosti ljudi i imovine, a nakon teške nesreće u kojoj su dva radnika izgubila život, a jedan teško ozlijeđen. Gledate dnevno. Tuzlani danas nisu imali uspješne pregovore sa predstavnicima resornog ministarstva u vladi Tuzlanskog kantona. Nisu dobili izvještaje o tome na koji način su utrošena financijska sredstva koja su se mjesecima usmjeravala u fabriku s ciljem pokretanja proizvodnje. Novi pregovori sa radnicima zakazani su za sutra sa predsjednikom Skupštine kantona.